Vratimo se planu koji je hrvatski predsjednik Franjo Tuđman nacrtao na poleđini jelovnika za jednog ručka u svibnju u Londonu. Pitali su ga kako će izgledati granice za 10 godina. I on ih je nacrtao u obliku slova S, podijelivši današnju Bosnu između dvije velike sile, Hrvatske i Srbije. Znači li to da te dvije sile ne žele da Bosna postoji u budućnosti? Da. U posljednjih smo 5 godina bili usredotočeni na srpske snove o velikoj Srbiji, koja se trebala protezati Bosnom, možda čak i do područja Krajine. Postojali su i snovi o velikoj Hrvatskoj. Oba ta stajališta postoje, ali se razlikuju od onih koje smo vidjeli na našim zemljovidima. Mogli bi se svrstati među prijašnje planove koji su nam poznati već 20 godina. Time se čitava operacija UN-a izvrće ruglu. Da, i uništava se suverenitet države koju su priznali Ujedinjeni narodi. Prema njihovu planu Bosna više ne bi postojala. Jedan hrvatski dužnosnik mi je rekao kako će se Hrvati do kraja dana sastati sa Srbima da zajedno odrede sudbinu Bosne. Ako rezultat tog sastanka ne bude po volji Hrvatima, nastavit će se boriti do posljednjeg muslimana i onda učiniti s Bosnom što žele. U istočnoj Slavoniji postoji zasjenjeni dio koji bi uskoro mogao doći u pitanje. Taj dio je sličan području Krajine, jer se radi o hrvatskom području pod srpskom okupacijom. Smatram da tamošnje stanje pokazuje glupost čitavog rata. Tamošnjom naftom trguju mjesni vojni zapovjednici. Prodaju je Srbima za njihove tenkove, jer Srbi imaju za to novac, dok su Hrvati svoj potrošili na kupnju protutenkovskog oružja. To pokazuje glupost čitavog rata. Smatrate li da postoji tajni plan između Tuđmana i Miloševića, kojim Milošević Hrvatima ustupa Krajinu, a oni njemu Slavoniju, tako da ima otkuda opskrbljivati tenkove naftom? Mislim da je to razlog zbog kojeg Milošević nije došao u pomoć krajinskim Srbima. Jer on želi ovo područje koje je bogato naftom i prirodnim bogatstvima. U Srbiji ima samo Dunav, a tu ga ugrožavaju države poput Rumunjska. Dakle, uopće me ne bi iznenadilo da postoji sporazum između Tuđmana i Miloševića. Uostalom, već su se sastajali u prošlosti.